Dragi ljubitelji sporta, dobar vam dan i dobrodošli u jubilarni 200. Zicer. Evo koje smo vam teme pripremili u današnjoj emisiji. Nogometaši Zaprešićkog Intera u pripremama za drugi dio sezone. U prijateljskoj utakmici remizirali s Kustošijom. Dečki dobro rade, nema nikakvih problema, hvala Bogu nema ni ozljeda. Drugi tjedan je završio, imamo još 4, tako da idemo postepeno. Pobjeda košarkaša Zaboka protiv Hermesa u 18. kolu HT Premier lige. Odličan učinak novog igrača žutih. Čestitam ekipi Zaboka na zasluženoj pobjedi. Od prve sekunde su pokazali da su dobra ekipa. Mi smo pokušali parirati, ali oni su kažnjavali svaku našu grešku, kako obrambenu, tako i u napadu. Nova pobjeda odbojkašica Neba u prvoj hrvatskoj odbojkaškoj ligi. Na domaćem parketu poražene Zadranke. Mi se pripremamo za te utakmice, znači trening je drugačiji, kad bi znali da ne igramo sljedeća 2 ili 3 tjedna, drugačije bi se treniralo. Gost u našoj emisiji je Borna Hadrović, rukometaš muškog rukometnog kluba Zaprešić. Komentirali smo svjetsko rukometno prvenstvo u Egiptu. A sigurno, mislim, sigurno je rukometašima, sportašima već dosta toga, sigurno je su opterećeni, razmišljaju stalno o tom da li će biti zaraženo ili neće, ne mora se 100% koncentrirati na utakmicu. U proljetni dio sezone druge hrvatske nogometne lige prva momčad Zaprešićkog Intera kreće bez većih promjena u igračkom kadru. Zaprešićki žuti u pripremama su već 10 dana, a polusezona počinje za manje od mjesec dana kada momčad Intera putuje na gostovanje u Solin. Pogodak Brune Zdunića bio je dovoljan za remiz Zaprešića na u prijateljskoj utakmici protiv Kustošije u sklopu priprema za nastavak sezone druge hrvatske nogometne lige. Bio je to već 12. dan priprema, a pred Zaprešićkim žutima još su 4 tjedna do službenog nastavka sezone. Bilo je, ajmo reći, dosta naporno. Danas je bio 12. dan, završili smo ga sa utakmicom. Sad su 2 dana slobodna, subota, nedjelja, da malo ovoga predahnu, jer nismo imali do sad. Dečki dobro rade, nema nikakvih problema, hvala Bogu nema ni ozljeda. Drugi tjedan je završio, imamo još 4, tako da idemo postepeno da se spremimo na miran i staložen način. Većih promjena što se igračkog kadra tiče nije bilo. Klub su napustili Damir Grgić i Asan Mbođi, dok je u Zaprešićko jato iz Lokomotive stigao novi igrač na poziciju stopera ili beka. Otišao je Asane i došao Dajčer i to je sve ovoga što je bilo od odlazaka i dolazaka. Zaprešićani još uvijek ne znaju hoće li moći odigrati još prijateljskih susreta, budući da uslijed epidemioloških mjera treće ligaši ne smiju trenirati. Ma imamo dosta problema zbog ovoga, toga što su treće ligaši još uvijek zatvoreni što se tiče treninga, pa onda čekamo sad odluku stožera ili HNS-a da vidimo da li će oni moći početi trenirati od 18. i onda bi imali 2 utakmice ako to bude moguće. Ako ne, onda ne znam, bit ćemo u problemu. O planovima za nastavak sezone nema puno filozofije. Nema govora o nekoj konkretnoj poziciji na tablici, već se u svakoj utakmici ide po 3 boda. Planovi su kad krene prvenstvo, prva utakmica, svaka utakmica idemo na 3 boda pa da vidimo koliko ćemo osvojiti. U prvoj utakmici proljetnog dijela sezone Zaprešićani će snage odmjeriti u gostima protiv Solina, a utakmica bi trebala biti na rasporedu 13. veljače. S 19 koševa razlike slavili su košarkaši Zaboka proteklog vikenda na domaćem parketu. Nakon što su gostima svladali Sonic Puntamiku, pozitivan niz nastavili su i kod kuće gdje su uvjerljivo svladali košarkaše Hermesa. U HT Premier Ligi konačno je odigrano kolo bez odgoda utakmica i kolo u kojem su košarkaši Zaboka ponovno slavili. Na domaćem su parketu ugostili momčad Hermes Analitike i na posljedku ju svladali s čak 19 koševa razlike. Čestitam ekipi Zaboka na zasluženoj pobjedi. Od prve sekunde su pokazali da su dobra ekipa. Mi smo pokušali parirati, ali oni su kažnjavali svaku našu grešku, kako obrambenu, tako i u napadu. I čestitam. Dobro krenemo utakmicu, onda nam se desi pad ovoga iz kojeg se jednostavno ne znamo vratiti. Mislim da je to prije svega u našoj kratkoj rotaciji, jer imamo jednu rotaciju 6 do maksimalno 7 igrača.
i mi smo šuterska ekipa, ne znam, ako šut ne krene kao i danas što je bio slučaj, i nam najbolji šuter, jedan ima 1-7, drugi 1-5, teško možemo parirati utakmici, plus normalno lošija obrana koju inače igramo tokom sezone. Zabok se pokazao bolje nego u prvoj utakmici, ovoga nije se sjetio uopće izostanak Primorca, što je otišao, i ovaj američki igrač kojeg su doveli, čini mi se da će biti pojačanje, pokazuje danas dobru utakmicu i mislim da će im definitivno pomoći u ostatku lige. U redovima Zaboka najefikasniji je bio Ejasu Vorku, koji je upisao 23 koša uz 5 asistencija. Kapetan Antonio Črnjević pridružio se s 18 koševa uz 4 skoka, a Petar Marić upisao je 11 koševa, 4 skoka i 5 asistencija. Izgleda kao da je lagano dobivena, ali vidjeli smo sami da su opet oni došli na 5-6 minuta prije kraja na nekih 11 razlike i to vam je onda jedna lopta voda u ušima. Tako da sreća da smo nakon toga mi uspjeli zabiti dva napada za redom i mislim da smo tek tada zaključili utakmicu. Znači, ovo nije bila lagana pobjeda, ali ono, čestita momcima, vrlo bitna pobjeda i kaže. Novi igrač Zaboka, Jasu Vorku, debitirao je u ovoj utakmici i odmah ostvario zapažen učinak, iako je bio van parketa 2 mjeseca. Bilo je odlično, atmosfera u dvorani je bila odlična. Bila mi je ovo prva utakmica nakon 2 mjeseca. Bio sam uzbuđen, što ću uopće igrati. Ja malo jesam zahrđao, promašio sam nekoliko šuteva, ali pobjeda je pobjeda. Zato sam i došao ovdje, da pobjeđujem u utakmicama, pa sam zadovoljan i s ovom pobjedom. Napravio par treninga s nama, odmah se vidjelo da se uklapa u ekipu i ja se nadam da će tako biti i dalje. Kako nam je sam rekao, u Zaboku se odlično snašao, a i momčad ga je odmah prihvatila. Dečki su odlični, super su me prihvatili, zabavni su. Ovo mi je ujedino i prvi put da sam negdje izvan Amerike, pa želim i upiti što više hrvatske kulture. Košarkaši Hermesa nisu i ne mogu biti previše zadovoljni svojim učinkom u dosadašnjem dijelu sezone, jer trenutno se nalaze na samom dnu prvenstvenog poretka. Trenutno nismo zadovoljni, sigurno imali smo dosta problema, ali borimo se, trudimo se, nadamo se koji nisu. U idućem kolu košarkaše Hermesa očekuje sraz protiv vrijednosnica Osijek, dok Zabočani imaju priliku upisati i treću uzastopnu pobjedu, jer snage će odmjeriti s 9. plasiranom Dubravom. To bi, nadamo se, pobjedi, da ćemo sve od sebe, oni su u nekom nezgodnom ritmu. Idemo se sad odmoriti, dobro raditi ovaj tjedan i kad dođe Dubrava, dati se od sebe da probamo doći do pobjede. Izvučeni su i parovi četvrtine finala Kupa Krešimira Ćosića, u kojem će Zabočani na domaćem terenu ugostiti Dubravu. Termin utakmice bit će dogovoren naknadno. Protekle srijede odbojkašice Neba u domaćoj su dvorani ugostile odbojkašice Zadra u zaostalom susretu 9. kola prve hrvatske odbojkaške lige. Prije nastavka drugog dijela sezone Zabrišićanke očekuju još 2 zaostala susreta, od kojih je prvi na rasporedu ove srijede i to protiv zagrebačkog Don Boska. Odbojkašice Zaprešićkog Neba proteklog su tjedna upisale 5. prvenstvenu pobjedu. Na domaćem parketu ugostile su ekipu Zadra i svladale ju maksimalnim rezultatom 3-0 u setovima. Znali smo da smo dobro trenirali ovaj zadnja 2-3 tjedna, ali isto tako nismo baš u nekom ritmu utakmica. Sve 12. praktički nismo ni igrali, imali smo 2 tekme, ako se ne varam, u 12. mjesecu. I nakon 3 tjedna opet ponovo utakmica, tako da smo bili ono malo oprezni i neka sam reći sigurnost kao da dobijemo, ali evo, uspjeli smo s nešto malo lošijom igrom, ali uspjeli smo. Po rezultatu reklo bi se glatka pobjeda 3-0, ali vodila se tu dobra bitka na terenu. Pa vodila se dobra bitka, više smo mi griješili i bili malo nemirni u tim nekim komponentama što zapravo nismo smjeli, ali dobra bitna je pobjeda, 3 boda nova na tablici, ostali smo u vrhu. Epidemija koronavirusa uzrokovala je i poremećaje u rasporedima odigravanja utakmica, a svakom sportskom kolektivu nikako ne odgovaraju situacije kada u zadnji čas saznaju da se neki susret ipak neće moći održati. Mi se pripremamo za te utakmice, znači trening je drugačiji, kad bi znali da ne igramo sljedeća 2 ili 3 tjedna, drugačije bi se treniralo i drugačije bi se pripremali za to, međutim i na psihu utječe isto taj dio da si spreman za utakmicu, pripremljen za utakmicu i onda od jedan puta
ti otkažu u zadnji čas? Zapravo stvara velike probleme. Mi cijeli tjedan pripremamo za utakmice, znači radimo te elemente za utakmicu, onda dobijemo dan prije ili na dan utakmice da ipak ne igramo, pa se automatski malo ono poremeti sve, radili bi neke možda elemente posebno svaki dan, ali dobro, tako je to, koronavirus je poremetio sve, ali idemo dalje. Iako su u prvenstvo ušle bez prevelikih očekivanja, Zaprešićanke su u dosadašnjem dijelu sezone vidjele da nema ekipe u ligi s kojom ne mogu igrati, pa sada ne skrivaju ni ambicije za prelazak i u viši rang natjecanja. Imamo znači, dvije ekipe su Mladosti i Osijek koje zapravo ne mogu ući u Superligu, tako da se zapravo borba vodi između Karlovca, Velog Vrha, Don Boska i nas. Tu ćemo se probati njima dodati što više bodova da bude dobra borba, a mi ako dobijemo priliku za ući gore, zašto ne, a ako ostanemo još jedna godina tu više iskustva i onda sljedeće sezone probati ući u viši rang. Biće gusto do kraja, imamo ispred sebe zapravo mi još jedno 3-4 ekipe smo u dva boda, ja mislim, tako da će biti gusto do samog kraja oko ovog plasmana u viši rang. Pred Zaprešićankama su još dva zaostala susreta iz jesenskog dijela sezone. Ove srijede na domaćem terenu ugostit će dobro poznatu ekipu zagrebačkog Don Boska, dok već u subotu putuju u Varaždin. To je ono, vam reći, neki vječiti derbi između Don Boska i nas. Dobra utakmica, jako se dobro poznajemo, igramo jako puno utakmica međusobno, što u kupu, što prijateljski, što ovako u ligi već dugi niz godina. Tako da čekamo jednu opet borbu, dobru utakmicu i nadamo se da pobjedi. S njima je uvijek teško, s njima uvijek igramo nekako guste i tjesne utakmice, ali veselim se toj utakmici jer uvijek su zanimljive i pune borbe. Nebo trenutno drži petu poziciju na prvenstvenom poretku i broje 16 bodova. Na samom se vrhu nalazi ekipa Karlovca s ukupno 24 boda. Započelo je svjetsko rukometno prvenstvo u Egiptu, a prije nastupa naših kauboja u svojoj prvoj utakmici u skupini u našem smo studiju ugostili Bonu Hadrovića, s kojim smo prokomentirali prvenstvo i pokušali predvidjeti rezultat utakmice protiv Japana. Jesmo li u tome bili uspješni, saznajte u idućim minutama. Borna, za početak dobro nam došao na televiziju Zapad. Hvala na pozivu i lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Svjetsko prvenstvo u Egiptu već nam je započelo, neke utakmice su već odigrane. Hrvatsku još nismo vidjeli na terenu, to nas očekuje danas. Jesi li gledao možda neke utakmice? Pa jesam svakako. Znači, svi mi koji se bavimo rukometom s nestrpljenjem čekamo na utakmice i tako da pratim. Hrvatska je u skupini C sa Japanom, Angolom i Katrom. Ti suparnici baš i nisu, možemo reći, nešto ozbiljniji. Hrvatska bi se praktički trebala prošetati u drugu fazu natjecanja. Pa da, Katar, jedino Katar u našoj skupini koja će biti malo ozbiljnija utakmica, pošto za Katar igra dosta stranaca, to jest Balkanaca su ovdje s naših prostora, tako da oni sigurno će biti malo veći napor i tako da, ali ne bi trebalo biti problema ni s njima. Jesi gledao možda ovu prijateljsku utakmicu protiv Španjolske u Poreču? Jesam, gledao sam. U svoju situaciju zbog korone i svega, igrača koji je mogu igrati, koji nije mogu igrati, ozljede, to je dosta dobro izgledalo i sa vremenom i njihovim znači, trenzima, zajedničkim, u daljem periodu to će još biti bolje, po meni se čini. U igračkom kadru nije bilo prevelikih iznenađenja? Nije. Jedino što za moj ukus, ne znam čemu, imamo 4 pivota, a samo 2 desna vanjska, 2 ljevaka. Ali evo, izbornik Červer zna šta radi, očito bolje nego mi svi ostali. Da, njegovi dosadašnji rezultati sigurno govore dosta sami za sebe, a takve rezultate vjerojatno možemo očekivati ovog puta. Pa, to se svi nadamo. Znači, svi smo navikli, znači, najviše i najbolje rezultate od naših rukometaša, tako da i ovaj put tako očekujemo svi. Jedan od glavnih kotačića naše reprezentacije je do sada bio Igor Karačić, koji će ovaj prvi dio natjecanja gledat s tribine. Već dugo vuče u svoju ozljedu. Koliko će nam nedostajati u reprezentaciji? Pa što se tiče ovaj prvi krug u skupine i to osmina četvrtfinala, ako dođemo tamo, nadam se ćemo doći. Mislim da nam nepretjerano tu neće faliti, ali kasnije, nadam se da će se oporaviti, kasnije će nam biti jako potrebno. Koliko on uopće može dati od sebe s obzirom na tu ozljedu? Pa sigurno će ga sputavati ta ozljeda, ali za reprezentaciju svi ona igraju 150%, stisnuće zube i mislim da će se pokazati u najboljem svjetlu kod i nije ozlijeđen.
Ova trenutna situacija u Glini, Petrinji i Sisku možda će dati još dodatan podstreh zapravo u osjećaju zajedništva kod naših rukometaša. Pa u to ni ne sumnjam, vidjeli smo po svim vijestima, portalima da su izvijestili zastavu s natpisom Petrinja na hotelskoj sobi. Tako da sigurno su rukometaši u mislima s tim ljudima, kako su i rekli, bar se nadajući na 2-3 sata ti ljudi zaboraviti svoje probleme i da će probati usrećiti. Dodatan podstreh bi im mogao dati ovaj nedavni uspjeh naših rukometašica na Europskom prvenstvu. Jesi gledao rukometašice? Pa jesmo, svi smo pratili rukometašice kad smo čuli kako dobro igraju. I svakako, znači, pa čestitilo jako puno dečki u rukometaša, rukometašicama na tom uspjehu. Napravili su jednu ogromnu stvar za ženski rukomet, na čelu sa njihovim izbornikom Šoštarićem, tako da svaka čast i veliki respekt za ženski rukomet. Njihov izbornik Šoštarić je u jednom razdoblju bio i u Zaprešiću trener. Da, sad točno ne znam koje godine, ali da, vodio je mušku seniorsku ekipu, ja mislim sezonu i pol. I čak su dobro stali, pretendirali su prema ulasku u drugu ligu. Nažalost, nije se to ostvarilo, ne znam sad zbog čega nisam tada bio ovdje, ali da, bio je ovdje. Da. Trenutno na svjetskom prvenstvu ima 32 reprezentacije. Neki glavni favoriti će se isfiltrirati tek tamo prema četvrtfinalu. Pa ako sve bude očekivano, mislim, jako čudno je predvidjeti ovo prvenstvo zbog te korona krize i navodno se igrači svaka 2-3 dana moraju testirati. Sigurno će otpast puno igrača zbog virusa, a sad, da je sve normalno, po meni favoriti iz klasika Norveška, Danska, Francuska i mi. To svakodnevno praktički testiranje je, ima sigurno još jedan dodatan utjecaj na psihu rukometaša. Sigurno, mislim, sigurno je rukometašima, sportašima već dosta toga, sigurno je su opterećeni, razmišljaju stalno o tom da li će biti zaražen ili neće, ne mora se 100% koncentrirati na utakmicu, tako da vjerujem da ih stvarno to psihički malo muči. Cijela ta korona kriza zaustavila je rukomet i u Zaprešiću. Prva ekipa muškog rukometnog kluba Zaprešić ne može trenirati. Pa da, tako, ne možemo trenirati, dobro, ali naše mlađe dobne uzrasti mogu, oni se natječu u državnoj ligi, tako da dobro je da oni mogu. Lako za nas. Dok vas nije zaustavila korona, kakvo je bilo stanje u ekipi što se tiče lige? Pa, dosta nas je ima, znači, u toj ligi trećoj. Krenuli smo dobro, imali smo 2 ili 3 malo ono slabije rezultate što nismo očekivali, pošto imamo stvarno kvalitetnu ekipu, dosta odličnih pojedinaca. Eto, vjerojatno i nas to sve, ta korona i sve to malo sputava da bi nešto zbiljnije možda mogli napraviti. Kako bi ocijenio trenutno stanje u Zaprešiću, u Zaprešićkom rukometu točnije? Pa trenutno, mislim, trenutno stanje u sve probleme koji su vezani od te korona krize, jako dobro, mislim, radi se, klub se dobro sponzorira, klub se dobro, znači, angažira na društvenim mrežama, ljudi dosta tu volontiraju, skaču, radi se dobro s mlađim dobnim uzrastom, tako da stvarno uprava kluba je jako dobro to posložila i trude se i daju sve od sebe i da u tom rangu to jako ozbiljno izgleda. Jedan problem koji se uvijek javlja u zaprešićkom sportu je problem nedostatka dvorana. Ima li zaprešićki rukomet problema s tim? Da, imamo malo problem što se tiče seniorske ekipe sa treninzima. Trenutno imamo samo 2 treninga tjedno, što je malo. Bar još jedan bi trebao biti. Ali što se tiče mlađih dobnih uzrasta, oni su najbitniji zbog njih se sve to i većinom pokreće. Mislim da njima stvarno ne fali treninga. Mislim, oni stvarno dostrenjaju. I naši kauboji će danas odigrati prvu utakmicu protiv Japana. Hoćemo predviđati neki rezultat budući da je emisija u ponedjeljak. Danas u 18 sati na večer igramo protiv Japana. Pa evo, ja se nadam da plus 10 za nas da će biti. Ja ću reći nešto manje, ipak možda plus 5. Dobro, vidjet ćemo. Svako, bitno da pobjedimo. Misliš da imamo zagarantirane 3 pobjede u skupini? Da. Hvala ti puno na gostovanju. Ništa, hvala vam na pozivu. Stigli smo do kraja i današnje emisije. Hvala što ste bili s nama. Gledajte nas ponovno za tjedan dana na istom mjestu u isto vrijeme. Doviđenja.